Želio bi s vama jedan citat podijeliti iz svete Božje riječi, iz Svetog pisma. Tako mi je dragi, iz knjige Sirahove. Kaže, sine moj, kćeri moja, ako želiš služiti Bogu, pripravi dušu na kušnju. Ako želiš služiti Bogu, pripravi dušu na kušnju. Ne nagli kada napast dođe. Učvrsti svoje srce, budi jak. Ne nagli kad napast dođe. Prioni se uz Boga i ne odmeći se od njega. Zamislite da ponavljam ove riječi kad nam dođe kušnja, napast. Prioni svoje srce uz Boga. Ne odmeći se od njega. I sad jedan jako važan citat. Prihvati i primi sve što te stigne. Prihvati, primi sve što te stigne. I ne budi nestrpljiv u nestalnosti svoje bijede. Kao što se zlato kuša u vatri, tako odabranici Božji u peći poniženja. Vjeruj u Gospodina, on će ti pomoći. Vidite, kad samo jedna Božja riječ to učini, kad bi se čovjek na ovo oslonio svim srcem, kao što se ja sad oslanjam na ovaj ambon, osloniš se na tu riječ. Kad ti dođe, ponavljaš, ne odmeći se, budi jak. Gospodine, vjerujem u tebe, ti ćeš mi pomoći. Znate, mi ne znamo koga Bog može od nas ovdje, se voli malo našaliti i reći pribaciti u 6. brzinu, pa za sekund posvetiti. Znate kako se to događa? Ako nam Bog stavi križ na leđa, drugačije se ne možemo posvetiti. Kad Isus kaže ove riječi, ko hoće ići za mnom, neka se odrekne samog sebe. Neka danomice uzima svoj križ, neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. Tko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Znate, možemo biti stavljeni doslovno u ovo, da biram spasiti život svoj na zemlji ili izgubiti život svoj na zemlji, ali dobiti vječni.